neke predaktivnosti su se u međuvremenu obavile, tako da možemo preći na službeni dio ove sjednice. Gospodo, otvaram 7. sjednicu Gradskog vijeća grada Šibenika. Jasno, na početku je red da pozdravim sve dame i gospodu vijećnike, gradonačelnika i njegove zamjenike, pročelnike gradskih upravnih odjela, naše ravnatelje ustanova, odnosno direktore javnih poduzeća, novinare i novinarke, te sve ostale koji nazoče ovoj današnjoj sjednici Gradskog vijeća. Prije nekog službenog dijela početka, red je da utvrdimo postojeći kvorum, te molim pročelnika tajništva, gospodina Galića, da obavi prozivku vijećnika radi utvrđivanja nazočnosti vijećnika na ovoj sjednici. Izvolite, gospodine Galić. Zahvaljujem se, sve vas skupo pozdravljam. Zrinka Abramović, doktor znanosti Zorana Bačević, Jakov Bilić, Siniša Bušac, ispričao se, će nam vjerojatno kad zakasniti, čini mi se, tako. Dobro. Radojka Danek, Anton Dobra, Boris Dukić, doktor znanosti Ivo Glavaš, Tomislav Lucić, Ljubica Kardum, Branko Kronja se ispričao, Dario Kulušić, Mija Matić, Rikard Marenci, Milorad Mišković, Nikica Penđer se ispričao, Dalibor Perak, Dino Papak, Stipica Protega, Nives Radić, Nenad Samaržija, Joško Šupe, Iris Ukić-Kotarac, doktor znanosti Dragan Zlatović, je nazočan, i Branimir Zmijanović. Možemo utvrditi da današnje sjednici nazoče 22 od 25 vijećnika, što je dovoljan kvorum za nastavak i valjano odlučivanje na ovoj sjednici. Gospodo, dostavljam vam je zapisnik 6. sjednice Gradskog vijeća grada Šibenika, pa onaj standardni upit, imali primjedbi na ovaj zapisnik. Ako nema, možemo smatrati da je zapisnik prihvaćen, jeli, bez posebne rasprave u ovome dijelu. Prelazimo na vijećnička pitanja. Napominjem da na temelju članka 55 poslovnika Gradskog vijeća vijećnička pitanja kao i odgovori moraju biti jasni, precizni, kratki. Imamo one vremenske limite u broju pitanja, u vremenskom trajanju pitanja, u vremenskom trajanju odgovora, kako bi to sve bilo ekspeditivno i da ne uđemo u neke duža trajanja. Molim vas da se držimo ovoga pravila. Jasno, na početku pitanja mogu postavljati prvo klubovi vijećnika, a onda i vijećnici. Mi ćemo ovdje konstatirati one koji se prijave za samu raspravu postavljanja pitanja. Ima li neko od kluba vijećnika, klub vijećnika ili sve? Gospođa Karlum, druga, i gospođa Danek. Znači, tri kluba vijećnika koja su inače formirane, imaju pitanja. Možemo krenuti dalje sa utvrđivanjem ko se javlja za postavljanje pitanja. Gospodin Marenci, gospodin Kulušić, gospodin Dobra, gospodin Mišković i gospodin Samardžija. Gospodin Bilić, gospodin Zmijanović. Možemo konstatirati, evo, taj krug, odnosno prijavljenih vijećnika za pitanja koja su danas na dnevnom redu. Možemo preći na sama vijećnička pitanja po ovome redoslijedu klubovi vijećnika prvi. Znači, poštovana vijećnica, gospođa Iris Ukić-Kotarac, izvolite. Ali zadnja sjednica u kojoj ćemo moći eventualno se prošvercati dulje od sat vremena. Budući će aktualni sat, u buduće, upravo zahvaljujući HDZ-ovom većinom, trajati samo sat vremena, a s obzirom da se gradska vijeća sastaju svaka tri mjeseca, ja smatram da je to apsolutno
neopravdano, odnosno da je u interesu šibenske javnosti da ovdje svaka tri mjeseca raspravljamo svim spornim pitanjima. Danas u ime kluba vijećnika nezavisne liste Stipe Petrina, u ime građana Šibensko-kninske županije, posebice Šibenika, postavit ću vam pitanje vezano za poticajnu stanogradnju. Vi ste u medijima, odnosno vas zamjenik, izjavili da ćete povući zaključak kojim ćete dozvoliti sufinanciranje kupnje stanova za branitelje Domovinskog rata ukoliko se utvrdi u postupku da nešto smrdi. Isto tako izjavili ste da grad Šibenik nije aktivno sudjelovao u postupku dodjele stanova, premda je točno da ne samo da je grad Šibenik, odnosno ovo gradsko vijeće, donijelo akt, odnosno pravnim kojim se regulira sam postupak dodjele, odnosno javnog poziva za poticajnu stanogradnju, već je i grad Šibenik, odnosno netko od vas, donio i zaključak ili rješenje koje ja ne mogu eto pronaći na internetskim stranicama, kojim se imenovalo povjerenstvo koje je trebalo provesti ovaj postupak javnog poziva, odnosno utvrđivanja konačne liste, dopunske liste, ne znam koje su sve bile liste, prilikom utvrđivanja redoslijeda ko će dobiti stan u poticajnoj stanogradnji. Meni su se konkretno javile tri osobe koje su imale prigovore na sam postupak i premda ste vi u medijima izjavili da je APN imao apsolutno pravo raspolagati kasnije sa stanovima, odnosno dogovoru sa ministarstvom ovoga branitelja, ipak u proceduri su utvrđene određene nepravilnosti. Vi ste poslali poziv zainteresiranima sa liste za POS koji je bio 11. srpnja 2017. pa 10. listopada 2017. i onda je bio posljednji poziv koji je radio tako APN, odnosno u gradskoj vijećnici, navodno od 8. do 10. siječnja 2018. ste pozvali onaj ostatak. Ja imam tvrdnju tri osobe koje tvrde da uopće nisu bile pozvane, premda je objavljen taj javni poziv, odnosno vrijeme javnog poziva da im je rečeno da su svi poslovi stanovi raspoređeni, odnosno da nema slobodnih poslovnih stanova. Dakle, mene zanima trenutak kada ste vi zaključili da postoji 7 slobodnih poslovnih stanova koje ćete dodijeliti braniteljima koji nisu bili uopće u toj grupi ili nisu u konačnoj toj listi uopće bili istaknuti kao branitelji sa nekakvom prednošću, odnosno ukoliko se mislite vaditi na članak zakona iz 2012. godine koji govori da ukoliko 6 mjeseci od dana gradnje ne bude zaključeni svi predugovori, odnosno ugovori o kupnji poslovnih stanova, da APN može slobodno raspolagati sa svim stanovima. Dakle, vi ste promašili taj rok već u prvom mjesecu, budući sav postupak dodjele stanova trebao biti završen do 11. mjeseca. Sad ne znam da li se to čuvalo kao određenu rezervu da bi se moglo uopće tim braniteljima dodijeliti te raspoložive stanove, odnosno zanima me konkretno odgovor na pitanje ko je činio povjerenstvo koje je provelo postupak dodjele stanova za POS, da li postoje zapisnici o tome ko se prijavio na te liste, odnosno da li postoji određena evidencija i na koji način se slagala ta lista. Znači, te podatke ja želim na pismeno odgovor, znači sada mi dajte konkretna imena da znamo ko je odgovora, a onda mi molim vas na pismeni način odgovorite konkretno na pitanje. Da li postoje zapisnici, da li su evidentirani ljudi sa liste, na koji način se odustalo, odnosno na koji način se pomicala granica i kako je došlo uopće do mogućnosti da sa liste ostane 7 slobodnih stanova za branitelje. Ovom prilikom kažem, odnosno moram istaknuti opet da nema ništa protiv branitelja Domovinskog rata, jer moje čaša bila dragovoljac i muž i tako dalje. Jer ovo pitanje koje je jako važno za Šibenik, budući na sad u Šibeniku broj stanovnika sve više pada, je najava tih ljudi koji su se meni obratili sa povjerenjem, dakle tri obitelji namjeravaju otići ća i Šibenik. Znači, mi svakodnevno gubimo stanovništvo upravo radi ovih netransparentnih postupaka vezanih uz rješavanje stambenog pitanja naših ovih sugrađana, jer smo, eto, hvala Bogu, čekali 12 godina da se počne graditi poslovi stanova. Među vremenu su neki privatnici zaradili, ja sam digla komercijalni kredit, a ono zemljište koje je bilo za vrijeme, ne ove, nego one ranije gradske vlasti, proglašeno kao žnje, izbačeno uopće iz detaljnog urbanističkog plana, na kraju je postalo rješenje ne samo problema jednog poduzetnika, nego i ovih ljudi koji su eto na određeni način došli do mogućnosti kupnje poslovnih stanova. Dakle, mene zanima u kojem trenutku ste skužili, odnosno shvatili da imate na raspolaganju 7 stanova za branitelje, odnosno zapisnik iz kojeg proizlazi da ste proveli proceduru u kojem je utvrđeno da nema zainteresiranih za tih 7 stanova, odnosno da je netočna
netočan podatak da bi ljudi bili obavješteni 8 siječnja da su prodani svi stanovi. Zahvaljujem. Gospodin gradonačelnik, odgovor na vijećničko pitanje. Poštovani vijećnici, vijećnici, puno riječi, dugo trajanje, umjesto kratkog pitanja, ali odgovor vrlo kratak. Sve što ste uputili sad sa ove govornice, kriva adresa, sve to ste uputili ne vi sada, nego i mnogi prije vas, onome koji je odgovoran, a to je Agencija za promet nekretninama. Mi smo, i stoji iza toga što sam ja rekao, održali sastanak u mom uredu gdje su bili predstavnici APN-a, Ministarstva branitelja i predstavnici grada Šibenika. Zaključak, naravno imamo i zapisnik s tog sastanka, dakle je vrlo jednostavan. Sve medije uputite na APN jer mi smo jedini i isključivi vlasnici stanova, a detalje i odgovore pismene od APN-a su mnogo dobri. Dakle, ovo je pitanje samo još jedna trenutak pokušaja medijske prezentacije, a na što je javnost i o čemu je javnost već odavno upoznata sa svim detaljima. Hvala. Komentar. Želite? Zahvaljujem na odgovor koji, kao i obično, nije konkretan. Onda me zanima zbog čega donosimo akte grada Šibenika, znači na ovom općinskom vijeću, u odnosno gradskom vijeću, pardon, koji su praktički onda neupotrebljivi. Jer ovdje u članku 6. pravilnika stoji da gradonačelnik grada Šibenika osniva povjerenstvo za utvrđivanje reda prvenstva za kupnju stanova na vrijeme od 4 godine. Znači to je bilo 23. prosinca 2015. Povjerenstvo se sastoji od 5 članova, od kojih je jedan predstavnik agencije, a ostali članovi su predstavnici grada Šibenika. Povjerenstvo provodi postupak javnog poziva za prikupljanje ovoga zahtjeva za kupnju stanova, kontrolira bodovanje, utvrđuje prijedlog liste koje se objavljuje na oglasnoj ploči grada i na internetskim stranicama grada. Vi jeste objavljali, to sam ja vidjela, i lista kao takva postoje. Ali ne možete reći da ova gradska uprava, s obzirom da treba raditi u interesu građana grada Šibenika, nije trebala ne samo reagirati, već voditi računa o tome da jako postoji veliki interes budući u javnosti prezentiran preko 268 zahtjeva za kupnju stanova. Dakle, ovdje prebacivanje loptice na APN, koji formalno možda ima nekakva ovlaštenja, ali je u međuvremenu prekoračen rok i tako dalje, nije opravdanje da nama mladi ljudi, odnosno obitelji, pa čak i srednje godine odlaze iz Šibenika, ne mogu nakon 100 godina riješiti stambeno pitanje. Dakle, ja ću vas moliti ipak da dobijem imena tog povjerenstva koje je utvrđivalo listu i osim ovog javnog poziva što vam je bilo na oglasnoj ploči, odnosno na internetskim stranicama, ne znam šta, da se utvrdi točno redoslijed koga se zvalo i na koji način. Jer u ovim situacijama nije dovoljno samo se pozivati na nekakve administrativne radnje. Zahvaljujem. Hvala, gospodin Mileta. Dakle, nastavno na odgovor načelnika koji je potpuno ste i točan i na ovo dodatno pitanje od Iris Kladarac i gradske vijećnice koje je također točno i dobro ste pročitali, povjerenstvo utvrđuje listu. Povjerenstvo je utvrdilo listu. Utvrdilo što više tri liste. To je razne godine, jednu listu je utvrđena prije 7 godina, ako sam ne. I te liste imaju svoje podovanje. I sva dokumentacija za te liste je bila na povjerenstvu. Povjerenstvo je utvrdilo podovanje, odnosno redosljedna lista. Nakon toga su bili pozivani svi oni koji su bili na listama, počevši od prve liste, druge pa treće po redu, ali odabir, odnosno razgovor sa tim ljudima, odabir stanova, potpis predugovora, to je sve u domeni APN. Hvala. Idemo na sljedeće vijećničko pitanje, odnosno kluba vijećnika, gospođa Danek u ime kluba vijećnika HDZ-a. Izvolite. Dobro jutro, pozdravljam sve nazočne, gospodine gradonačelnika sa suradnicima, vijećnice i vijećnike. Moje pitanje je jednostavno i kratko. Ja bih htjela pitati gospodina gradonačelnika, dokle se došlo sa uređenjem projekta Poljana? Gospodin Burić. Dakle, ja mislim da je Poljana, pa kao i Pelješki most, preslik
izuzetno kompliciranog sustava javne nabave, jer očito mi mislimo da moramo biti pošteniji od Boga. Dakle, žalba žalbe, složena procedura, natječaj traje koliko traje, mi smo obvezni provoditi do u detalje Zakon o javnoj nabavi. U ovom trenutku tu je i Bobo koji vodi postupak. Mislim da je na osnovu odluke Državne komisije za javnu nabavu koja je vratila gradu Šibeniku, odnosno gradskom parkingu, na ponovno odlučivanje ovih dana poslan ili će biti poslan ponovljeni odabir koji je ostao pri svojoj prvotnoj odluci, dakle izabranog najjeftinijeg ponuđača, s točno argumentiranim činjenicama zbog čega su svi ostali ispali iz konkurencije. Na to postoji, ovo nek me ispravlja kao griješim, ponovo mogućnost žalbe, a Državna agencija za javno nadmetanje je ima rok od 2 mjeseca za ponovni odgovor na tu žalbu i to sada kad preslikamo po datumima, mi očekujemo dakle negdje u srpnju, najdalje u srpnju, da bi mi imali konačno rješenje. Uvjetno rečeno, ništa nas to za sada ne usporava, jer je činjenica da smo naravno ušli i u turističku sezonu i u period kad je inače zabrana gradnje, tako da očekujemo da će fizički početi gradnja, dakle završiti cijela procedura potpisa ugovora, dostave ugovora na uvid, period mirovanja i sve ostalo što treba, upravo u ovom razdoblju kad je inače zabrana gradnje. I naravno, gradnju Poljana ćemo nastojati uskladiti sa projektom aglomeracije Šibenik, jer uvjetno rečeno tako, vrlo zahtjevne građevinske radove u samom centru grada, a zahtjevna će biti naravno i gradnja sustava odvodnje kroz ulicu Kralja Zvonimira ili točnije spajanje od Tomija sa čvorom Meterize. Nastojat ćemo to ukomponirati uz regulaciju prometa da što manje otežamo život i funkcioniranje grada. Dakle, zaključak je, projekt Poljana ide dalje, ali smo obvezni poštivati zaista precizno do detalje svu proceduru koju od nas zahtjeva zakon. Hvala gospodinu gradonačelniku. Idemo na daljnje vijeće kapitana, osnovno kluba vijećnika, gospođa Ljubica Kardom, ima je kluba vijećnika. Izvolite. Hvala. Dobro jutro svima. Se iskrenim poštovanjem prema svima vama ovdje nazočnima, kao i prema slušateljima. U ime kluba SDP-a i HSU-a imam 2 pitanja. Prvo pitanje je kada će HEP skinuti električne kablove sa fasada, zgrada i kuća u staroj jezgri. Znam da je Upravni odjel za komunalne djelatnosti već kontaktirao više navrata, pa evo ja isto to ovdje sa ove govornice želim spomenuti da HEP svoju obvezu izvrši, a da molim gospodina Lucića i Upravni odjel za komunalne djelatnosti da nastoje to i dalje ispregovarati, da se to desi čim prije. Zahvaljujem. Drugo pitanje se odnosi, uputila bi ga gospodinu dogradonačelniku Pašku Rakiću, kada će se urediti dvorište vrtića Ljubica u Crnici. Pošto je to u blizini gdje gospodin dogradonačelnik živi, ja se nadam da nakon današnjeg postavljenog pitanja da će za sljedeće gradsko vijeće to dvorište dobiti barem izgled bolji nego što je do sada. Zahvaljujem, ja mislim da sam bila koncizna. Hvala gospođi Kardom. Inače, napominjam, klubovi vijećnika imaju pravo na jedno pitanje. Ovdje su bila 2, ali kako je najavljeno da ćemo imati izmjena u ovom poslovničkom dijelu, danas svakako nećemo u tome smislu bilo kakve probleme raditi, ali ovdje shvaćamo kao vaše osobno pitanje vijećnika, pa evo, jedno je pitanje kluba, jedno vas osobno. Poštovane vijećnice,
Što se tiče stare gradske jezgre, odnosno kablova, nisu to samo kablovi elektre, te komovi, vodovod, odvodnja, kanalizacija. Na tom projektu se intenzivno radi, izuzetno zahtjevan poduhvat, ja ću ga zaista nazvati poduhvatom, međutim, iće se u obnovu infrastrukture stare gradske jezgre i jednostavno zbivanja u staroj gradskoj jezgre nas tjeraju na to, jer taj sustav koji postoji tamo to više ne može izdržati. Ja bih rekao da je to i dobro. Održano je nekoliko sastanaka i sa predstavnicima EVN-a i svih ovih, da ih sad ne nabrajam. Mi ćemo od jeseni, dakle od završetkom turističke sezone i od počinjene nove sezone građevinskih radova, krenuti, ja bih rekao, sa pilot projektom. Iće obnova kompletno područja na Trgu Medulića i one spojne ulice, ne znam kako se zove, između Masne i Kalelarge. Dakle, tu će se na tom relativno malom segmentu napraviti sve ono što planiramo raditi u staroj gradskoj jezgri. Dakle, spustit će se sve ispod zemlje, ostavit će se instalacije za eventualno provođenje plina da to ne bude ponovno rušenje. Sa konzervatorskim odjelom su već dogovoreni detalji oko novog opločenja, jer nećemo dozvoliti da se u staroj gradskoj jezgri stavlja neki strojen, rezani, štokovani kamen koji tako izgleda tvornički, nego Kalelarga i nakon obnove mora zadržati onaj svoj stari štih kojega je imala. Dakle, intenzivno se radi, niz je tu problema, to bi mogla biti posebna jedna sjednica, s obzirom na strukturu vlasništva objekata u samoj Kalelargi, na njihove suglasnosti za uvođenje glavnog spoja, u prvom redu mislimo na struju, jer nažalost često puta objekti u Kalelargi su u suvlasništvu, a ne u vlasništvu 1/1, dakle što predstavlja dodatne probleme. Ali da ne bi dužili, dakle, počet će se u jesen sa jednim pilot projektom obnove infrastrukture u staroj gradskoj jezgri. To obuhvaća i obnovu stepeništa sa svim tvrtkama, komunalnim poduzećima u kojoj je to u ingerenciji se vode intenzivni razgovori i taj projekt će se nastaviti. I ja ću biti slobodan u dogovoru s mojim dogradonačelnikom, odgovoriti odmah da puno ne gubimo vremena, u Ljubici se radi projekt novog vrtića. S obzirom na otvorene nove linije za financiranje, ja optimistični gledam, a ono što je potrebno za nužno održavanje postojeće okoliša, naravno da će se ući u to i napraviti. Gospodin Rakić, izvolite. Samo kratka obavijest što onoj liječnici i profesorci Kargom. Prvo, opaska, ne živim u Crnici već evo 9 godina, ali dobro, nema veze. Morali smo izvući sva ona igrala iz dvorišta jer su jednostavno bila devastirana, samim time bile su neuvjetna i opasna za korištenje. Naravno, nisu to djeca koja idu vrtić kriva, nego nažalost imamo, svakodnevno se susrećemo sa devastacijama na svim sportskim i dječjim igralištima, ali bez obzira što to ulazi u projekt izgradnje novog objekta što smo kandidirali preko Ministarstva obitelji na Europske socijalne fondove, to nas ne amnestira da možda barem preko ljeta dočekamo sljedeću pedagošku godinu sa nekakvim laganim privremenim šminkanjem, da eto djeca i okolni stanari i djeca mogu privremeno barem to koristiti, znači na način da stavimo neke igrala ili klupe ili malo to uredimo barem privremeno dok ne dođe konkretna cjelokupna obnova. Tako da uzet ćemo to u obzir. Da, znam da je to naravno, je. Hvala gospodinu Rakiću. Evo, iscrpili smo pitanja klubova vijećnika. Možemo preći na pojedinačna vijećnička pitanja. Po onome što smo ovdje pokušali utvrditi ovaj raspored, a vjerujem da nismo pogriješili. Prvi se javio kolega Rikard Mareci, pa evo izvolite. Dobar dan, pozdravljam sve nazočne. Ima jedno pitanje. Zapravo, upravo smo provarili na neki način jednu činjenicu da je srušeno kino Tesla i sad izlazi u medijima ugovor o potpisivanju ugovora između gradskog parkinga
i vlasnika bivše građevine o organiziranju, odnosno stupanju terena za parkiralište. Jednostavno ne mogu doći sebi i ne mogu se ne upitati da li je moguće da je srušeno kino Tesla za mnoge građane ovog grada, vežu samo dobre uspomene, i da je to zamijenjeno za 15 parkirališnih mjesta. Mogu razumjeti sve, da ne kažem, želje i tendencije poduzetnika, odnosno vlasnika tog terena, i ne ulazim u njegovo razmišljanje niti u njegove nakane. Mene tu buni jedna druga stvar, a to je stav grada, koji bi trebao čuvati interese grada, a na kraj krajeva i nas građana. I zato me na neki način boli i pitam da li je to na neki način ovaj cijeli igrokaz oko upravljanja nove tobože zgrade, pa bi postavio konkretno pitanje službama zaduženim za gradnju u ovome gradu, da li je uredno poštovana procedura što se tiče uklanjanja građevine, odnosno da se dostavu svi dokumenti na javnost, na uvid, o zahtjevu za uklanjanje građevine, zatim svi relevantni dopisi, odnosno koji su trebali izaći iz toga i obavješteni sve institucije što se tiče uklanjanja građevine, što je bila obaveza samog grada. A na kraju jedno konkretno pitanje, da li je uopće podnesen zahtjev i kad je podnesen zahtjev za građevinsku dozvolu, da li je izdata građevinska dozvola za gradnju nove građevine umjesto dotadašnje, odnosno građevine kino Tesla. To pitam iz razloga što bi htio da na neki način grad preuzme ulogu, ne, i ja razumijem da grad mora pružiti uslugu i da je na usluzi svim poduzetnicima i da rade u tom smjeru, ali iznad svakog privatnog interesa postoji jedan gradski, da ne kažem, jedan moralni odnos prema građanima i stanovništvu ovoga grada. Hvala lijepa. Hvala gospodine Marijeće, gospodine gradonačelnik. Poštovani gospodine Marijeće, ja ću krenuti od kraja. Dakle, to je više puta već javno prezentirano, pa i ispitano da je što se tiče uklanjanje građevine sve apsolutno u redu. Jedno, odgovor na konkretno pitanje, jedno od svetih prava u sustavima koji su demokratski, a mislim da smo mi demokratski sustav, je neprikosnovenost privatnog vlasništva. Dakle, govorimo o objektu, pa i vi čak govorite o objektu koji je čisto privatno vlasništvo. Kako će se vlasnik ponašati prema vama s obzirom da ga prozivate za nešto što je apsolutno njegovo vlasništvo, to ćete vi razgovarati sa vlasnikom. Što se tiče pozicije samog objekta, imamo tu i gospodina Glavaša i ljudi koji su tu puno verziraniji od mene, ne radi se o nikakvom posebno štićenoj zoni, niti štićenom objektu, niti objektu koji ima bilo kakvu markicu, bilo kakve zaštite. I treće konkretno pitanje, upravo se radi u interesu građana, jer tu je uređeno ono ostaci ruševine, betonirano na period od 4 mjeseca i takav je ugovor, i tu će biti 15 parkirnih mjesta, takozvane nulte zone. Dakle, zone u kojem će stanovnici starog grada moći po posebnim, jasno i odavno usvojenim uvjetima parkirati. Dakle, upravo se išlo na korist građana s obzirom na činjenicu da je vrlo teško parkiranje u staroj jezgri, upravo oni koji žive, dakle koji žive, kojima je adresa u staroj jezgri. Uostalom, vidjet ćete kroz dnevni red, tim ljudima smo išli i nekim drugim odlukama, dakle proširene su zone, proširene su blokovi u kojima ti građani mogu parkirati. I to je jedina privremena namjena tog prostora u iduća 4 mjeseca. Sve ostalo,
i prema konkretnom projektu, kao i prema svim drugima, bit će ispoštovana procedura kako, a ona je opće poznata, kako netko i kad i u kojem trenutku može početi graditi. Pa će se to naravno primijeniti i ovdje. Hvala gospodinu gradonačelniku, evo kolega Marenci. Jednostavno mora još samo kazati da nemamo replike, možete samo iskazati svoje nezadovoljstvo s odgovorom i zatražiti pisanje odgovor. Tako da ne uđemo u otvaranje diskusije po pojedinom odgovoru i pitanju. Jedna kratka digresija, ne bi se složio sa odgovorom gospodina gradonačelnika iz prostog razloga, on govori o nultom i povlaštenim parkiranju, što praktički ne garantira nikome ko dobije takvu na neki način dozvolu ili kupi tu dozvolu, ne garantiramo da će ga čekati to parkirno mjesto. Prema tome, nulta pozicija je ista stvar kao na Poljanu ili bilo gdje drugog i to ne ulazi i ne možete se izvlačiti s tome da će to pomoći nešto građanima u 4 mjeseca ljetnog perioda. Što se tiče ostale stvari, nisam zadovoljan sa odgovorom, tražim pismeno izvješće, odnosno pismeni odgovor na sve relevantne dokumente koje su vezane uz ovo građevine, jer mislim da to imam i još bih dodao da tražim na uvid i ugovor između gradskog parkinga i sunčanog sata u vezi ugovora o 4 mjeseca i ispoštovanju teritorija za parking. Ujedno jedno pitanje konkretno gradskom parkingu, da li je gradski parking izvajao građansku dozvolu za ove radove koje sada radi na tom objektu. Dobro, ovo su pitanje za pisani odgovor. Idemo dalje na vječka pitanja. Cijenjeni kolega Kurušić, izvolite. Dobar dan svima, pozdravljam predsjednika, gradonačelnika sa suradnicima, kolege vijećnice i vijećnike te predstavnike medija. Pošto sam predstavnik gradske četvrti Crnica, imam jedno pitanje vezano za potez neasfaltirane ulice od Šetnice do bazena. Znači, to je već dugo gorući problem Banja, po meni jednog turističkog dijela, ljudi koji tamo iznajmljuju apartmane. S obzirom na učestale upite svojih sumještana, zanimam u kojoj to fazi i kad se to planira završiti. Hvala. U ime gradske uprave da će odgovor gradonačelnik, pa gospodin Kurušić. Nadopuna gospodinu Marencu, ja čitam. 1.3.2013. Dobro ste čuli. 1.3.2013. ruši se staro kino Tesla, Đoli gradi poslovni centar. Dakle, to je priča o 2013. gospodine Marenci i dokumenti tada već postoji. Koliko ja znam, Dobro, možemo zaključiti ono prethodno pitanje. Evo, imamo, da ne zaboravimo što je kolega Kurušić postavio, odgovorit će gospodin Lucić. Dobar dan svima. Vrlo kratko, na tom dijelu neuređenog dijela ulice kod bazena smo krenuli u radove u stavljanju asfaltnog sloja. Prije par dana je napravljeno kolčenje terena, dogovoreno je sve sa izvođačem radova, izvođačem i ceste Šibenik. I ja se nadam, ako vredni strujeti i budu povoljni, da će to do kraja ovoga mjeseca srediti. Biće nogostup napravljen, dio javne rasvete će se produžiti i to će se spojiti sa Šeticom, tako da će ovo biti sad normalan prolaz i uzbav prema Šetici i Banju. Hvala. Kolega Kurušić, imate dalje pitanje. Idemo dalje. Sljedeći je gospodin vijećnik Kanto Dobrin. Svojte. Lijepo pozdrav svima i dobro jutro. Pa ja sam ponekad dosadan što se uvijek držim onoga svoga, što najbolje poznam poprilično tema i tematika ovoga grada, ali eto, s obzirom da znate svi da sam sa otoka Žirija i da je taj otok pun problema, doslovno, ja želim da jedan puta konačno, poštovani gradonačelniče,
stanemo na kraj tim problemima koji su vrlo, vrlo rješivi. Naime, već skoro četiri godine upozoravam na probleme mjesnog odbora. Znači, mjesni odbor, ja znam da mjesni odbori na nivou grada slabo funkcioniraju. Međutim, ponavljam, ne možemo uspoređivati mjesni odbor Plišac ili, ne znam, neki drugi, sa mjesnim odborom Žirije. Mjesni odbor Žirije ima ingerenciju na površini otoka koji je veličine New Yorka Manhattana. Znači, tolika je površina otoka Žirija. U New Yorku Manhattanu živi 10 milijuna ljudi, nas ima dole jedno prijavljenih 240. Imamo poštu, imamo ambulantu, imamo crkvu, imamo groblja, imamo brzobrodsku liniju, trajektnu liniju, imamo lovište, imamo plaže i obale, imamo vojsku, radarske sustave, imamo polu NATO bazu i imamo mjesni odbor koji ne radi ništa, ima već 3,5 godine i koji prima za rad mjesnog odbora 4500 kuna. Žalostno. Onda imamo i prostorije mjesnog odbora koje sam ja, dok sam bio predsjednik mjesnog odbora, uredio lipo, fino, skupa sa gradom Šibeniku, kupili namještaj 20-30 tisuća kuna. I onda prije par mjeseci dođe nevjerana Žirije i udari grom. Sad zamislite, od ciloga Žirija koja je površina Manhattana udari u mjesni odbor i zapali ga ciloga. Eto, to je znači, Bog je tija i da vam pokažem, ja ću vam sad i pokazati ako treba i slike, da taj mjesni odbor ne zaslužuje da tu stoji, s obzirom da se ne mogu dogovoriti ni vladajući, ni nevladajući, ni zajedno, ni nemam pojeći što da rečem. Zato vas molim da, s obzirom da smo prošli puta na zadnjoj sjednici ovoga vijeća, donijeli odluku da vi kao gradonačelnik možete raspustiti mjesni odbor ako taj mjesni odbor ne funkcionira. Znači, ponavljam, mi nismo neki mali mjesni odbor tu koji ima kompletnu infrastrukturu grada Šibenika, komunalne redare, čistoću, policiju, nego mi smo oni koji, evo ja, sad kad se neki nam brod pokvari, a mora ja zvat policiju kao mještani, nekako malo poznatiji, pa mora zvat kapetaniju, pa mora urgirat, pa svojim brodovima trčat lijevo desno. Ajmo jedan puta stati kraj na tome, molim vas, rasputite mjesni odbor otoka Žirija, stavite svoga opunomoćenika, raspišite ako treba i nove izbore, ta 2-3 mjeseca do sljedeće godine, ali stanimo na kraj. Mi smo se sada počeli dol malo bolje organizirati. Neka mlađa se struja javila. Evo i sad imamo 19. nekakvu našu malu seosku feštu, prenturu, ja vas sve skupa pozivam. Besplatan je brod, to smo organizirali ujutro u 8.45. Ove godine imamo i sajam otočnih proizvoda na Žirju i pokretanje opet bodulskih pripetavanja. Ajmo, majko, mila, jedan puta stati tome na kraj, da taj otok, ne samo taj otok, i otok Kapri, i otok Zlari, to su naši biseri, koji toliko malo trebaju, a toliko malo dobivaju. Ajmo im, eto, jučer na Morskom HR izašao podatak da smo ove godine svi otoci dobili od vlade 19 milijuna kuna, a zna se da je za telefone potrošeno 60 milijuna kuna. Vi ste zadnji puta bili na otoku kada je bila predsjednica i vidjeli ste taj potencijal. Bili smo skupa i u auti i vozili smo se skupa i pričali smo. I predsjednica obećala tu struju. Evo, ja se nadam toplo da će ta struja doći ubrzo. Znači, mjesni odbor za mene je broj jedan problem otoka Žirija. Nemamo pečata, ne možemo ništa pečatirati, ne možemo nijedan projekt prijaviti. Drugi problem otoka Žirija, veliki problem, to su te brodske linije. Ostavimo sad tu trajektu, liniju koji je samo međuvremeno promijenio motore. Brzobrodska linija 9502 godišnje prima od države 5,5 milijuna kuna poticaja. To je derutni brod koji se prije 4 dana na sri mora zapalio. I moj prijatelj Kristijan Radočić sa otoka Kaprija sa kočom od 5 metara ga je vuka do luke Kaprije. Policija, kapetanija, ne znam šta, nije sve, havarija, i sami smo svjedoci i ovoga broda Tijata tu koji je napravio pomorsku havariju. Svjedok sam i znam, znači ne bi ovo pričao da ne znam, bio sam 8 godina predsjednik mjesnog odbora, prije smo se sastajali, grad Šibenik, predstavnik županije, predstavnik agencije za linijski obalni promet, kapetanija, lučka uprava, i svi mjesni odbori. I onda smo mi pisali, to jest suglašavali vozne redove i problematiku.
Svjedok sam da kad je ova vlast, da se to još nije dogodilo. Zašto? Zato što niko od tih mjesnih odbora ne potencira ništa, a i vi jednostavno čitate malo iz medija, znam da vam je žao, znamo se više manje, ali jednostavno ne rješavaju se problemi. Nova je ravnateljica Agencije za linijske obalne probe, gospođa Vidović, prije bio kapetan Franičević. Molim vas kao gradonačelnik, sazovite tu gospođu da jedan put dođe, da zajedno idemo u taj brod s kojeg vide feder iz tih avionskih siceva, svaki drugi je urušen, smrdi nafta i pitanje dana kad će se ta nekakva havarija dogoditi. Tražimo drugi brod, imamo sve uvjete da dobijemo bolji brod, s obzirom sad i na povećanje linije obunjena, evo i sad smo svjedoci da smo i trajektnu liniju za Obonjan stavili i u 6. i 9. mjesecu na uštrb nas, ali eto, neka turizam ide i na Obonjan, neka se priča vrti i koluta. Ja vas molim, gradonačelniče, pomozite, pa sve skupa vijećnike, kolege, prijatelje, oporbu, da te otoke jedan puta su uz malo sredstava, znači ne trebaju tu ni milijarde, ni bilijarde, to su, mi malo tražimo da nešto napravimo i da se to sve skupa jedan puta u jednom pozitivnom smjeru sa koluta. Hvala lijepa. Hvala, dobro, gospodin gradonačelnik. Dakle, poštovani gospodine Dobra, tajnik grada, gospodin Galić će objasniti priču oko mjesnog odbora. Sve se slažem što ste rekli. Dakle, ne bih ja tu baš puno polemizira, ali moj je stav, kad pravnici uđu u tumačenje, nema tu kraja. Što se tiče samog žirija i otoka, ono što grad konkretno može raditi, a radi, mislim da je prioritet voda, i to sam više puta rekao, da je sve financijski zatvoreno, da u jesen počema realizacija otočnog vodovoda. Ja ne znam sad točno ko će biti prvi na redu i kojim putem će ići, ali cilj je do turističke sezone 2019. da naši otoci, dakle i Zlano Žirije, Kaprije i Obonjan dobiju tekuću vodu i da taj problem bude riješen. Što se tiče linijskog prometa, to vi znate da je to državna koncesija, slažem se sa vama, nije problem, uvjetno rečeno, dati podršku, izraziti mišljenje, ti brodovi zaista izgledaju otužno. I neću ovdje trošiti vrijeme, vi znate da mi radimo na projektu gradnje i mislim da je pred ugovaranjem gradnja prvog pilot broda u projektu Intermodal, dakle povezivanje gradskih otočnih četvrti sa posebnim sustavom, dakle ne bih o tome sada pričao. Ono što mi možemo na otocima, kao što smo za Kaprije prije tjedan dana sa ministarstvom poljoprivrede dogovorili financijsku konstrukciju za završetak njihovog projekta uljare i muzeja na Kapriju i dobili taj novac. Ja sam razgovarao, nije to nikakva tajna, s gospodinom Antunom Dobrom, ima tu nekih sjajnih ideja i pred dogovorom smo termina kod ministra Tolušića da vidimo uopće kako odpočeti priču. Dakle, naši otoci, ne samo u našem arhipelagu, nego inače su zaista u jednom specifičnom, vrlo teškom trenutku izazivaju puno više pažnje. Nažalost, grad u nizu tih stvari je ograničen u svojim ingerencijama i u svojim mogućnostima. Hvala vam, gospodin Galić. Još vas jedan put da sve pozdravljam. Evo da nadopunim upravo ovu priču oko funkcioniranja Vijeća mjesnog odbora Žirije. Dakle, o čemu se radi? Evo, mi smo imali redovne izbore 2015. godine za Vijeće mjesnih odbora. Sljedeće ćemo imati do godine u drugom mjesecu. Naime, prije tri mjeseca predsjednik mjesnog odbora Ivan Dobra je podnio ostavku. Tu ostavku na dužnost predsjednika Vijeća mjesnog odbora ovjerio javnog bilježnika. Tu je bilo male proceduralne pogreške, on je trebao podnijeti ostavku na članstvo u vijeću mjesnog odbora, stoga, međutim, to nije napravio. To je napravio jučer, je podnio, odnosno stavio je mandat u mirovanje. Sljedeći naš potez je da obavještavamo nezavisnu listu Stipe Petrine, odakle je Ivan Dobra izabra, i da ona nas obavijesti o zamjenskom članu. Nakon što nas obavijesti o zamjenskom članu, mi ćemo zajedno sa preostalim vijećnicima mjesnog odbora, a to su ostali trojica sa liste Hrvatske demokratske zajednice, podsjećam vas da je cijela nezavisna lista Silvija Bilana podnijela ostavku na članstvo u Vijeću mjesnog odbora, tako da trenutno Vijeće mjesnog odbora funkcionira sa 4 člana.
Još praktički ne dok nam nezavisna lista Stipe Petrina dostavi obavijest o tom zamjenskom članu Ivana Dobre. Što se tiče procedure raspuštanja koje ste spomenuli, dakle, na prošloj sjednici gradskog vijeća smo utvrdili izmjene statuta grada Šibenika koje smo uskladili sa zakonom o lokalnoj područnoj regionalnoj samoupravi. Naime, zakon se je promijenio u dijelu da gradonačelnik više ne raspušta vijeće mjesnog odbora kao što je to mogao učiniti prije, već gradsko vijeće raspušta vijeće mjesnog odbora na prijedlog gradonačelnika. Tako da, evo, ja predlažem, a mislim da se gradonačelnik s tim složiti, da nakon što evo, utvrdimo preostale članove vijeća mjesnog odbora žirije, da gradonačelnik se zove jedan obavještajni, izvještajni sastanak u svojim prostorijama gradske uprave u gradu i da dobijemo cjelokupno stanje vijeća mjesnog odbora. Da li su mogućnosti izabrati novog predsjednika ili nisu? Ukoliko nisu mogućnosti izabrati novog predsjednika vijeća mjesnog odbora, ne preostaje ništa nego da utvrdi gradonačelnik prijedlog prema gradskom vijeću, da gradsko vijeće donese odluku o raspuštanju zbog funkcioniranja vijeća mjesnog odbora. Eto, hvala. Gospodin Milet. Ja bih samo htio jedan ispravak netočnog navoda. Naime, Manhattan je točno 4 puta veći od Žirije. Hvala. Idemo dalje na sljedeće vijećničko pitanje. Cijenjeni vijećnik Milorad Mišković. Gospodine predsjedniče, štovane kolegice i kolege vijećnici, gospodine gradonačelniče, gospodo dogradonačelnici i dragi predstavnici medija, sve skupa vas srdačno pozdravljam. Prije nego što počnem s pitanjima, moram kazati da sam i na prošloj sjednici gradskog vijeća u ovim pitanjima postavio pitanje i zatražio pismeni odgovor i nisam ga dobio. E sad, ne znam koliki je rok za taj odgovor, da li je to jedna sedmica, tri, tako pa, eto na kraju da mi se to i kaže. Što se tiče mojih pitanja, puno pitanja se nameće i tako dalje, građani stalno reci ovo, reci ono i tako dalje, pa sam ja eto iz svih tih pitanja nekako izabra dva pitanja. Prvo pitanje se odnosi na kolektor i ovo podsolarsko. S obzirom da smo mi već u turističkoj sezoni, a to se događa već kad taj kolektor nesretni radi, da se tamo nepodnošljivi smrad širi. Tako da oni ljudi koji tamo žive, a jedna posebno moja prijateljica kaže da ona toliko nelagodu trpi, kad ona dovozi svoje goste tamo, onda je toliko neugodno jer gosti misle da ona pušta vjetrove u auto dok je vozi. Tako da ona jadnica se neprekidno izvinjava, kao prostite, to je tako, a ne može da to tako, jer u tom momentu će ovaj otići čaj. Pa onda ima i tu takvih problema, pa ja pitam, posljednje pitanje, gospodinu gradonačelniku, da li grad nešto na tu temu radi, da se ti mirisi, odnosno smradovi zaustave, da na neki način mi jednostavno pogledamo onako u oči tim ljudima koji tamo žive i onima koji dolaze, jer ipak Solaris je naša najjača destinacija na Jadranu, pa mislim da bi grad mora nešto na tu temu napraviti. Danas postoji koje kakva i sredstva i tako dalje za suzbijanje tih mirisa, jer mi koji živimo na meteorizama imamo još te septičke jame, to koristimo i to je vrlo djelotvorno. Pa pitam se zašto grad, recimo, u tom pogledu nešto i ne napravi. Eto ga, to je to prvo pitanje. Nadam se da ćemo to riješiti. Imam još jedno. Drugo pitanje, očitao sam neki dan na Fejsu, pa sam to i proslijedio i tako ponosno. Piše da je grad Šibenik najljepši, odnosno najbolji grad na južnom, na Jadranu nego južne Europe. I na kraju krajeva, to je jako lipo, ali na kraju kad čujete da je grad Šibenik najljepši grad južne Europe. E sad, šta se bojimo? Na kraju već dugo o tom razmišljam i pitam se da nam se ne dogodi onaj sindrom koji sad ima Dubrovnik. Gdje sad građani Dubrovnika imaju toliki problem s tim masovnim turizmom, da oni više jednostavno mogu hodati kroz sve ulice. Ja sam siguran da će se to nama dogoditi u Šibeniku, jer mi smo čak i lipši od tog Dubrovnika, samo to dosta ljudi nisu znali, a sad kad pišu te britanske novine, jeli onda će oni sad navaliti vama. I sad ja postavljam pitanje, gospodine gradonačelniče, da li grad razmišlja kako obeštetiti stanovništvo koje živi u staroj gradskoj jezgri, koja trpi turizam?
trpi turizam. E sad, zamislite kad vam svaki dan 1000 ljudi oda iz Prekuće. A onda cijelu noć viću, da ne kažem, arlavuću pod prozorom i imate problem, čak sa našim mjestom. Nekad, ne znam, prije nekog godina tužio na tako nešto. A onda vam još pišaju u Fortun, jer ne znam gdje WC, hoće, oni ne rade. Pa prema tome pitam se kako bi mi mogli obeštetiti naše građane koji žive u starogradskoj jezgri zato što trpe turizam. Jer to su ljudi koji možda nemaju nikakvog direktnoga, neke direktne dobiti od tog turizma, da do duše, pa ja predlažem, ako možemo, recimo, na primjer, da ih ne obeštetimo kroz novce, nego vam reći, smanjit ćemo i komunalni doprinos, zatim ćemo im smanjiti cijenu vode, pa ćemo im smanjiti cijenu odvoza, pa ćemo, recimo, na kraju krajeva smanjiti parking, jeli, pa dati im besplatne ulaznice za tvrđave i tako dalje, da ljudi na kraju kraja osjetu da ipak od njima neko vodi računa, da su oni zaštićeni. Zamislite, recimo, kad bi u nacionalnom parku, vam reći, medvjedu naplaćivali šta za rentu zato što živi u nacionalnom parku. E, ja držim da naš građanin koji žive u starogradskoj jezgri medo, kojega treba zaštititi na bilo koji način, prema tome da on bude sretan i zadovoljan što živi u starogradskoj jezgri, kako ne bi on otišao na kraju kraja. Eto, toliko, gospodine Radačeviće. Hvala. Hvala. Poštovani vijećniče, problem kolektora i neugodnih mirisa je stara priča koju ulazi u grad. Dakle, u projektu aglomeracija, za kojeg je natječaj za izvođača radova u tijeku, je predviđena i kompletna sanacija famoznog centralnog sustava za pročišćavanje koji se nalazi u zoni Podsavarskog i ja se nadam da će to dati konačni rezultat. Nije to baš tako sitan zahvat, ja neću ulaziti u detalje i ne znam da budem najiskreniji, ali definitivno je to predviđeno projektom aglomeracija koji počinje sa realizacijom u jesen. E sad, što se tiče gradske jezgre i turizma, da puno ne dužim, ja mislim da najbolju zaštitu načina funkcioniranja grada, pa pogotovo u staroj gradskoj jezgri, mogu napraviti sami građani i sami oni koji žive u staroj gradskoj jezgri. Jer oni su između ostalog vlasnici apartmana, oni su žive i rade vlasnici ugostiteljske i druge ponude u staroj gradskoj jezgri i sad ću možda biti grub, i oni su najveći zagađivači i najveći nosioci nereda u staroj gradskoj jezgri, jer ne bacaju turisti smeće kad im se prohtije, ne bacaju turisti štramce kad im više ne trebaju, ne bacaju turisti ostatke ulja iz friteza, ne vuku turisti vreće od smeća po staroj gradskoj jezgri sa otpadom ulja koji onda stavljaju neizostave i nebrisive tragove, nego to rade upravo oni koji žive od turizma. Po tim građanima smatram i naravno gradsku upravu. Svak ima svoj segment odgovornosti, a naš segment odgovornosti je donošenje raznih akata, zakona o komunalnom redu. Evo, ja ću sada iskoristiti, nisam mislio to reći. Mi smo organizirali, mislim da je u utorak ili kad je, sastanak sa policijskom upravom u kojem će grad uvesti smjenski rad komunalnih redara i uvešće se pripravnost komunalnih redara na način da će druga smjena biti do 10 sati na večer, a pripravnost će biti od 10 do 2 u noći. Svaki ponedjeljak ja inzistiram da dobijem točno imena komunalnih redara koji su u smjenskom radu i koji će biti u pripravnosti. Ja ću osobno ja, ne zamjenici, ne pročelnici, kontrolirati njihov rad, dolazak na radno mjesto. Nije meni teško, naučio sam dežurat, ja mogu i na uru i po napraviti žir autom, ali bez suporta, zbog specifičnog zakona o komunalnom redarstvu i značajnog uključivanja policije, je li to varijanta kvartovskih policajaca, je li to varijanta ophodnji ili nečega, mi ćemo i dalje biti svjedoci igranje košarke s kamenjem na staklenom taru i na banju. Nakon činjenica su 15 staklenih tabli stavili po cijelom gradu, mi ćemo i dalje biti svjedoci pisanja grafita
po gradu gdje ko se kome svidi, a vrlo jednostavno učiniti da to radi troje ili četvero ljudi, jer vidite po stilu i po rukopisu. Ja ne vjerujem da cijeli jedan grad sa svojim sustavom i redarstva i policijskom upravom ne može doznati ko devastira našu imovinu. Ovakav obim devastacije, kakav je u Šibeniku, na sve ono što se napravi, je nevjerojatno. Dakle, nama ne može niti jednu sezonu jedno dječje igralište trajati. Ne bježimo mi od naše odgovornosti, grad će zaista napraviti i rekao sam što, i aktivirati i pokušati sa policijskom upravom doći do nekakvog rješenja. Hvala gospodin gradonačelnik, idemo na sljedeće vijećničko pitanje. Kolega Samardžija, izvolite. Dobar dan svima, sve vas srdečno pozdravljam, gradonačelnika sa suradnicima, vas kolege, vijećnici i vijećnice i dragi mediji. Evo, konkretno sam, dragi gradonačelniče, stanovnik stare gradske jezgre i ne mogu se oteti dojmu da evo, od najljepšeg grada Europe pa do sad vaših zadnjih riječi o devastaciji u kojem se dijelu i slažem. Naime, imamo, mislim, jedini smo grad u Europi koji ima fontanu, a koja ne radi. Koja bi trebala biti ogledalo grada koji je na Mediteranu i to već traje mjesecima. Pa moje pitanje, zašto ta fontana ne proradi ili zašto se ona ne preinači u, na primjer, neki pitar ili nešto drugo. To se konkretno dešava na Starome Pazaru. Isto tako, ta neka stabla koja tamo rastu svakodnevno narušavaju ugled stare gradske jezgre. Te neke bobice padaju, čistači se dođu po metu, to se dogodi sutra i tako iz dana u dan. Masa turista se čudi tome, pa bi molio da se po tom pitanju nešto napravi. Hvala. Hvala gospodin Samardži. Dakle, ja sam preskočio, zaista smo ponosni jer je Guardian objavio rang listu 12 gradova, najljepših gradova Južne Europe, gdje je grad Šibenik osvojio prvo mjesto i zaista se moramo ponositi s tim. Ja bih rekao da će grad Šibenik tek prokupati ili dobiti svoj procvat, ne bi sad u projektima, ali što se tiče Starog Pazara, cijeli taj Stari Pazar je jedna nesretna priča, puno novaca, puno toga učinjenog, a malo koristi i malo funkcije od njega. Vi znate da je u sklopu i europskog projekta da mi radimo s našim društvom arhitekata. Ja sam bio u nekakvoj komisiji koja je izabrala prvih pet koji su prošli da pokušamo oživiti, osmisliti taj Stari Pazar. Nije to laka priča. Što se tiče fontane na Starom Pazaru, najprije odgovor na sve fontane. Zeleni grad je to preuzeo sada i sve fontane će biti u svojoj funkciji. One koje ne rade su u proceduri ili čišćenja ili nabavke rezervnih dijelova. Fontana na Starom Pazaru najprije nesretno postavljena, nesretno izvedena, ja bih rekao besmislena. Jer kad pustite onu vodu, ima je svugdje, samo ne u fontani. Ako puše bura, ona ima i u okolnim ulicama i u izlozima, a ne u fontani. Čuo sam već taj podatak, ja se ne razumim u te biljke, da tamo nešto raste što je ljepljivo, što lipi dolje pločnik. E sad, ko će se usuditi reći, ja iskreno govorim, ajmo maknuti fontanu ili neće biti, ajmo je zatvoriti pa ćemo zasaditi cviće ili maknimo ta stabla. Vi znate ono, zaštita autorskih prava, projektanti, svašta nešto, sačekat ćemo ovu proceduru, ja bih rekao, jednog natječaja za osmišljavanje sadržaja i vraćanje nekakvog života na Starom Pazaru, pa ćemo vidjeti šta će to biti, odnosno da li će to dovesti do nekog rješenja. Hvala. Idemo na dalje vijećničko pitanje. Cijenjeni kolega Jako Bilić, izvolite.
Hvala gospodine predsjedavajući, pozdravljam gradonačelnika i njegove zamjenike, sve vas kolegice i kolege, uvažene medije. Naime, radi se o sljedećem, sad sam se nekako mislio, hoću li postaviti pitanje ili ne, jer nema ravnatelja Šibenskog muzeja, čini mi se da bi on možda mogao dati najtočniji odgovor ili možda najupućeniji u ovo što bi želio pitati. Naime, radi se o sljedećem, prije nekih mjeseci i nešto dana, možda malo više, je u medijima izašla informacija koju mi koji smo u kulturi relativno znamo, ali nismo znali dokle je to došlo, a radi se o tome da se na talijanskom tržištu umjetnina pojavilo nekoliko, konkretno dva kipa sa Šibenske katedrale, od ukupno 7 koja su ukradena prilikom povlačenja talijanskih snaga. Dobro, određeni artefakti, sve ovdje, onda imam malo pogrešnu informaciju što je točno. Međutim, pazite, to je jedan međunarodni skandal. To je spomenik pod zaštitom UNESCO-a. Mi smo 5. grad u svijetu koji ima 2 spomenika pod zaštitom UNESCO-a i nekako mene osobno, vjerujem i isto nekad druge, ali sve nas zapravo bi trebalo zanimati u kojoj fazi, i taj odgovor me zanima u kojoj fazi pokušaj vraćanja tih artefakata u Šibenika. Nastavno na to sam zapravo želio predložiti da mi kao vijećnici ili da se klubovi međusobno dogovore na čelu možda sa predsjednikom ili u konačnici gradonačelnik da napišemo makar simbolično jedno pismo ili nekakvu notu na talijansku ambasadu ili na njihovo ministarstvo kulture, jer ipak, kako bi rekao, ne znam, slikovito, da Rimljanima odnesu 2 bloka sa Koloseuma, oni bi cijeli svijet zapalili, a meni se čini, neću reći da ova stvar prolazi šutke, ali poprilično tiho, pa bi molio nekako komentar na sve to. Hvala lijepo. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Hvala Jakovu, evo ja ću najprije iskoristiti čestitati Jakovu na prapremijeri, predpremijeri, kako se zove, kako je počeo rat na mom otoku i s vrlo jednostavnog razloga, zato što je on nosilac jedne od glavnih uloga zajedničkog projekta dramskog kazališta Gavela i Hrvatskog narodnog kazališta Šibenik. Imamo tu nekakvu informaciju, ne znam detalje, vidim da gospodin Glavaš vjerojatno zna točno o čemu se radi. Mi pratimo pozorno šta se tu dešava oko nekakvih umjetnina koji se pojavljuju na tržištu umjetnina u Europi. Mi smo u intenzivnom kontaktu i u suradnji s našom biskupijom koja to prati i naravno da grad neće ostati po strani, niti će se izolirati od cijelog tog procesa. Vidjet ćemo kojim putem će sve to u konačnosti ići, ali grad, ponavljam, aktivno to prati i sudjeluje i surađuje s našom biskupijom. Vi ćete na vrijeme. A zato i kažem, dakle, postoji taj link, zajedničko praćenje, zajednička suradnja i vidjet ćemo šta se tu zaista na kraju zbiva. Hvala gospodinu gradonačelniku. Idemo na daljnje vijećničko pitanje, odnosno zadnje vijećničko pitanje, to je cijenjeni kolega Branimir Zmijanović. Poštovani kolege i kolegice, dakle, zamoljen sam od strane stanovnika gradske četvrte Teze postaviti 2 pitanja vezano za realizaciju projekta Zeleni trg u centru gradske četvrte Teze i dakle postavljanje asfalta na spoj ulica Šibenkine ulice i odnosno kuće i ulice iznad Kukozdenova, s obzirom da su već poznati. Evo, to je to. Hvala gospodinu Zmijanoviću, gospodinu Luciću i na grad Šibeniku. Na prvo pitanje, koliko mi je poznato, naš odbor za gospodarenje i gospodinu imovine, sad je pročelnik vani, radi na upisu u vlasništvo tog dijela površine na zemljišnju upis grada, zbog toga to još nije realizirano i to će biti kad se to završi. A što se tiče ovoga drugog pitanja, mi imamo u planu
dovršenje i uređenje onog dijela ulice put kroz Meterize gori na prema objektu od gospodina Miškovića i onom dijelu, tako da vam predoči gdje se nalazi. I onda skupa sa tim projektom što planiramo rato, nakon turističke sezone ćemo urediti taj spoj. Jer već imamo i projekt i ovo za spajanje onoga dijela ulica gdje su Šibenske zadruge opravni objekti. Tako da je to. Hvala gospodin Lucić, obzirom da smo iscrpili vijećnička pitanja, možemo prvo konstatirati da nam se priključio naš kolega Bušac koji je pristupio na vijeće, tako da sad imamo 23 vijećnika. Evo, vijećnička pitanja smo iscrpili u sat vremena, gotovo bez promjene poslovnika smo se na neki način već prilagodili nekoj novoj situaciji koja će biti. A onda prije samog ovog službenog dijela, na zamolbu dijela vijećnika, molio bi 10-minutnu pauzu, pa onda ćemo se vratiti i nećemo raditi pauze u sljedećem dijelu radnog dijela službe.